dobro došli u video u kojemu su predstavljene unutarnja energija i temperatura odmah ćemo uvesti najbitnije pojmove vezane za unutarnju energiju prije svega oznaka je mjerna jedinica oznaka će biti eu dok je mjerna jedinica već standardno za energiju džul tu se ništa ne mijenja ostaju na ista pretvaranja od prije Dakle, kilo džuli, mega i giga se pretvaraju isto kao što smo to radili i prije. Unutar energija je zbroj kinetičke i potencijalne energije svih čestica unutar tijela. Dakle, treba uzeti posebno sve čestice, vidjeti kolika je njihova kinetička i potencijalna energija, to se pozbrajati i tako se dobije unutar energija, što je za veća tijela popriličan posao. Unutar energija ovisi o masi i o temperaturi. I to tako što imamo veću masu, veća je unutarnja energija, odnosno što je veća temperatura, unutarnja energija je opet veća. Ovdje ćemo si postaviti pitanje koje tijelo ima veću unutarnju energiju. Ponudit ćemo dva tijela. Prvo tijelo je santa leda, drugo tijelo je šalica ručeg čaja. Ako gledamo unutarnju energiju, moramo gledati dvije veličine o kojima ona ovisi, to je bilo masa i temperatura. Očito je da je veća temperatura šalice ručeg čaja, a da sant leda ima veću masu. I ovdje ćemo prednost dati santi leda, jer ona ima znatno veću masu u odnosu na šalicu čaja, tako da će ona imati puno više čestica i samim time imat će i veću unutarnju energiju. Time smo rekli najbitnije o unutarnjoj energiji, a sada ćemo prijeći na veličinu koja će nam biti puno zanimljivija i koju ćemo puno češće sretati, riječ o temperaturi. Temperatura se kratko opisuje kao mjera zagrijanosti tijela. Oznaka za temperaturu je veliko slovo T, Temperatura je također povezana s kinetičkom energijom molekula tijela i to tako da će veća temperatura značiti veću kinetičku energiju molekula. To ćemo jednostavno prikazati. Uzet ćemo dva jednaka tijela, s tim da je jedno toplije, a drugo hladnije. I u toplijem tijelu će molekule se brže gibati jer imaju veću kinetičku energiju dok će se u hladnijem tijelu zbog manje kinetičke energije molekule gibati sporije Uređaj za mjerenje temperature nazivamo termometar, s tim ste vjerojatno svi upoznati, a ovdje ćemo vidjeti na dvije slike dva primjera termometra. Na gornjoj slici vidimo alkoholni termometar, pošto on mjeri vanjsku temperaturu zraka ima malo veći raspon, dok je na donjoj slici prikazan digitalni termometar, oni su u sve većoj uporabi, sve su i on mjeri tjelesnu temperaturu, samim tim će imati malo manji raspon, jer znamo da je tjelesna temperatura, normalna tjelesna temperatura, negdje oko 36 stupnjeva celzijevih. To su samo dva primjera, ima i još više primjera, i zaista se termometri su u dosta širokoj upotrebi. Sada dolazimo do temperaturnih ljestvica. Njih ima nekoliko, a mi ćemo spomenuti dvije koje su nama zanimljive. Prva će biti celzijeva ljestvica, ona se koristi u svakodnevnom životu i svi ste čuli za temperaturu zraka u stupnjima celzijevim za temperaturu tijela, također ste sigurno se si mjerili neka temperaturu u stupnjima celzijevim. Ona se temelji na ledištu u vjelištu vode, a mjera jedinica je stupan celzijev, Evo, ovako se ta mjera jedinica označava. Rekli smo dakle da se ona temelja na ledištu vjelištu vode, postavljeno je tako da je ledište vode na 0 stupnja celzijevih, a Velište vode je postavljeno na 100 stupnjeva celzijevih i tako je onda ta ljestvica podijeljena, dakle da između ledišta i velišta imamo 100 stupnjeva celzijevih. Druga ljestvica nama zanimljiva je Kelvinova ljestvica. Ona se ne koristi toliko u svakodnevnom životu, nego se koristi u znanosti. Temelji se na apsolutnoj nuli, a njezina mjera jedinica je Kelvin, i oznaka je veliko slovo K. Kelvin je, kako smo rekli, utemeljen na apsolutnoj nuli. Apsolutna nula, odnosno temperatura od nula Kelvina je najniža moguća temperatura. Dakle, u prirodi ne možemo naći temperaturu nižu od T. To znači da ne postoje negativni Kelvini. Dakle, ne može biti temperatura od primjerice minus 15 kelvina. Kelvini su uvijek pozitivni. Temperatura apsolutne nule u stupnjima celzijevim iznosi minus 273 stupnja celzijeva. Ne postoji niža vrijednost na celzijevoj ljestvici. Nemoguće je primjerice izmijeniti temperaturu od minus 300 stupnjima celzijevih. Za pretvaranje između kelvina i stupnjeva celzijevih je bitan broj 273, jer je temperatura u kelvinima za 273 veća odnosu na temperaturu u stupnjevima celzijevima. Pogledajmo što to znači na primjeru ledišta i velišta vode. Ledište vode je na 0 stupnjeva celzijevih. To znači da broj u kelvinima mora biti za 273 veći i to dobivamo tako da broju 0 pribrojimo 273, to je naravno jednako 273 kelvina. Velište vode se nalazi na 100 stupnja celzijevih. Ako tome broj pribrojimo 273, dobit ćemo da je 100 plus 273 jednako 373 kelvina. I još treba pogledati temperaturne razlike. Razlika temperatura u kelvinima i stupnjima celzijevim je ista. Ako primjerice temperaturu povisimo za 1 Kelvin, povisili smo ju i za 1 stupan Celzijev. Ako ju snizimo za 10 Kelvina, snizili smo ju i za 10 stupnja Celzijevih. Ako ju povisimo za 50 stupnjena Celzijevih, povisili smo ju i za 50 Kelvina. Na kraju ćemo rješiti jedan zadatak kako bismo na laganom primjeru prikazali pretvaranje temperatura. Izmjene su temperature u četiri grada. Projati ih po temperaturi počeši od onog s najvišom. A gradovi temperature su sljedeći. Imamo Prag, gdje je temperatura 291 Kelvin. Zatim imamo Varšavu, gdje je temperatura 20 stupnjena Celzijevih. Nakon toga imamo beč i tamo je izmjereno 22 stupnja Celzijeva i na kraju je u Štokholmu izmjereno 289 kelvina. Naš zadatak je dakle, pretvoriti temperaturu temperature u iste mjene jedinice i vidjeti onda koja je zapravo najviša. Za vježbu ćemo obaviti oba pretvaranja. Pretvorit ćemo i kelvine u stupnje celzijeve i stupnje celzijeve u kelvine. Krenut ću s pretvaranjem kelvina u stupnje celzijeve. Imali smo prag. Tamo je temperatura 291 kelvin, od tog broja treba oduzeti 273. Kada to napravimo, dobijemo da je temperatura u pragu 18 stupnjena celzijevih. Zatim su imali štokom, tamo je temperatura 289 kelvina. Kada od tog broja oduzimo 273, dobit ćemo da je u Štokholmu temperatura 16 stupnja celzijevih. I to je dovoljno za rješavanje zadatka, ali mi želimo za vježbu također pretvoriti stupine Celzijeve u kelvine. Sada je postupak obrnut. U Varšavi smo imali 20 stupnjeva Celzijevih. Ako želimo dobiti kelvine, moramo stupnjevima Celzijevima pribrojati 273. Dakle, 20 plus 273 je jednako 293 kelvina. Zadnji grad je Beč, tamo je temperatura bila 22 stupnjeva Celzijeva, plus 273 dobit ćemo da je temperatura 295 kelvina. Sada možemo projati gradove, krenut ćemo od četvrtog. Na četvrtom mjestu je Štokholm, koji ima 289 kelvina, odnosno 16 stupnjena celzijevih. Malo topliji je Prag, s 291 kelvinom, odnosno 18 stupnjena celzijevih. Zatim slijedi Varšava, koja ima 293 kelvina, odnosno 20 stupnjena celzijevih. A najtopliji je Beć, s 225 kilovina odnosno 22 stupnja Celzijeva. Evo toliko u ovom videu. Hvala vam na pozornosti.